Ovo je dizalica topline za bazen s visokom performansom i frekvencijom. Izuzetan izgled i elegantan stil. Ekološki prihvatljivo rashladno sredstvo R32, tiho, pouzdano i dugotrajno. Opremljen visoko učinkovitim pretvaračem kompresorom za smanjenje vibracija. Može se koristiti na širokom naponu i ima široko područje rada. Primjenjiva je frekvencija napajanja 50–60 Hz. Napredni inteligentni rad, višestruka zaštita, ne treba obraćati previše pažnje. Usvaja poseban visoko kvalitetni kompresor, koji je tih i pouzdan u upotrebi. Visoki antikorozivni izmjenjivač topline od titana, siguran i učinkovit. Može se grijati ili hladiti kako bi se zadovoljile potrebe korisnika u više scenarija. Tijekom cijele sezone kupanja, pravilnim odabirom. Trebate raditi samo s prosječno 30 do 50% kapaciteta grijanja da biste održali temperaturu vode u bazenu. Do 15 puta veća energetska učinkovitost. U usporedbi s dizalicom topline za bazen s fiksnom frekvencijom može uštedjeti 70 podijeljen operativnih troškova. Ugrađena Wi-Fi funkcija omogućuje vam stalno povezivanje i bolju interakciju čovjek-stroj. Izuzetno glatki start, s malim utjecajem na fluktuacije mreže i stabilni rad. Radna temperatura je od 5 stupnjeva Fahrenheita do 109 stupnjeva Fahrenheita.